zovem se tako i tako živim u americi prije tri sedmice sam počela raditi posao koji mi je mnogo potreban Situacija je da sestra radi posao koji je mnogo potreban, radi na takvom mjestu gdje su jednostavno ofisi, prozirni, vidi se sve šta ko radi. Jedina mogućnost je da klanja namaz koju je našla jeste da postoji neki veliki toalet, veliki toalet, pa pita da li ona može klanjati namaz u toaletu. Islamski učenjaci su kazali da je namaz obavljen u velikom toaletu, znači da ne mora čovjek klanjati odmah pored vijice i šulje, kao što je spomenuto u ovom pitanju, znači to se radi o velikom toaletu, da čovjek ode u jedan čošak toaleta i tu klanja, njegov namaz je ispravan. Svakako ako čovjek može naći drugo mjesto da je to bolji, ali da li je namaz ispravan u toaletu koji je veliki, čovjek neće klanjati odmah pored vijice i šulji namaz je po većini islamskih učenjaka ispravan. Da, oni su kazali da je to pokuđeno, ali ako dolazimo u situaciju da ćemo propustiti namaz, da li nam je prioritetni da klanjamo u velikom toaletu gdje ćemo mi zaključati vrata, abdestiti i klanjati ili da propustimo namaz, tada je mnogo manji problem da počinimo taj mekru što smo klanjali u velikom toaletu, odaljili se od WC šolje, nego da propustimo, ne daj Bože, Bože namaz, tako da namaz obavljen u velikom toaletu, daleko od WC šolje je validan i ispravan.